Naš večerašnji gost je predsjednik, domovinski predsjednik Hrvatske stranke prava u domovini, gospodin Nikica Augustinović, koji će nam malo više reći o dokumentarnom filmu Zrin 1943. To je jedno malo mjesto u Sisačko-moslavačkoj županiji kojega su partizani i četnici spalili 1943. baš ovih dana u sredini rujna. Pa je snimljen dokumentarni film, pa će nam on malo više reći o tome samome filmu. Štovani slušatelji Hrvatskog radio programa u Đilongu, naš večerašnji gost je predsjednik domovinskog stranke prava za našu lijepu domovinu, gospodin Nikica Augustinović, koji je bio sa povjerenikom stranke prava grada Zagreba, gospodinom Ivanom Iličićom, nazočan promociji dokumentarnog filma Zrin 1943. Gospodine Augustinović, dobro vam jutro domovini i dobrodošli još jedan puta na Hrvatski radio program u Đilongu u Australiji. Lijepi pozdrav vama, lijepi pozdrav svim slušateljima Radio Đilonga u Australiji. Evo, gospodine Augustinović, kako sam rekao, bili ste nazočni promociji dokumentarnog filma Zrin 1943. Pa recite nam malo o samome filmu, kako je primljen i kakvi su vaši komentari. Pa evo, za početak prvo želim pohvaliti gospođu Nadu Prkačin, redateljicu toga dokumentarnog filma, kao i sve sudionike, to je povjesničare, gospođu Vlatku Vukelić, gospodina Pilića. Tu je na neki način jedan dio povijesti činjenica obrađivo i krški biskup gospodin Ivica Petaljak i još svi ostali sudionici. Mislim da je film doista dobro napravljen, jako dobro povijesno obrađen sa svim povijesnim činjenicama, gdje su tu i na neki način nove generacije Zrinjana koji su nažalost tim samim komunističkim zločinima raseljeni, također dali svoj doprinos u ajmo reći objavljivanju istine o svim događajima koji se događali tijekom Drugog svjetskog rata u samom Zrinu. Tako da evo kažem za početak, stvarno pohvale tim našim povjesničarima i svim ljudima koji su sudjelovali u stvaranju tog filma, jer ovo kako ste i vi naglasili, doista je jako bitno da se istina zna, a i na neki način da nove generacije, mlađe generacije u Hrvatskoj pa i u svijetu jasno saznaju o pravoj istini komunističkih zločina u Drugom svjetskom ratu. Film traje 52 minute, sadrži mnoge neobjavljene detalje koje do sada se nisu mogli vidjeti, ali postoji puno dokumenata i puno fotografija gdje se može kazati mlađim naraštajima istina i povijesti što se dogodilo u samom Zrinu. Pa je, upravo kako sam rekao u prvom pitanju, doista tu su sad jedne nove povijesne činjenice gdje se došlo do povijesnih dokumenata iz raznih arhiva, gdje postoje i svjedočanstva preživjeli Zrinjana u tom vremenu, ali sama činjenica da je to doista bilo planirano, znači da se doista Zrin nije tu bio samo zločin, znači oni su same stanovnike Zrina nakon tog zločina raselili, znači doslovno ih iselili iz svog mjesta, zapalili kompletno mjesto, znači želili su zatrt svako hrvatstvo u tom dijelu Banovine, pa i u samom Zrinu. Nažalost, još puno toga ima za istražiti i nadam se da će naši mladi i novi povjesničari doista si dati truda da kako su sada krenuli u rasvjetljivanje svih tih zločina u Zrinu, da će i u ostatku dijelova Hrvatske gdje su se događali slični zločini, da će doista doći do na neki način novih povijesnih istina i da će se i hrvatskom narodu i novim hrvatskim naraštajima biti dostupna svaka istina o svim zločinima koje su partizani, komunistička partija provodili tijekom Drugog svjetskog rata. I već evo tradicionalno od 1996. se održava komemoracija u samom Zrinu gdje se održava misa i dolaze ljudi koji potječu iz toga mjesta i kako saznajemo ima jedna gospođa se čak vratila i počela da živi tamo, ili koliko ste vi upoznati s tim? Je, točno, u samom tom dokumentarnom filmu, a i nedavno je bio jedan dokumentarac na Hrvatskoj radio televiziji gdje jedna gospođa i to je za svaku pohvalu pokušala i pokušava još uvijek na neki način da oživi, znači ona je prva koja želi oživiti mjesto Zrin, pa na neki način otkupila jedan veliki dio zemljišta. Jednu činjenicu moramo naglasiti, to smo provlačili kroz i samu tu premijeru filma i nakon, posle filma kad smo razgovarali sa biskupom Petankom i svim na neki način povjesničarim ljudima koji su ušli u arhivu, je jasna činjenica da je znači Zrinjanima
tijekom i posle drugog svjetskog rata kompletna imovina, to jest i zemljište i sve ono što su posjedovali bila oduzeta. Nažalost, evo i nakon 30 i više godina samostalnosti Republike Hrvatske, to zemljište i sva ona imovina koja je njima oduzeta nije vraćena, znači, stvarnim vlasnicima, to jest njihovim nasljednicima kroz ovaj period. I mislim da je to jedan put u kojem smo razgovarali i ja se nadam da će uskoro, zamolio sam i biskupa Petanjka da uskoro napravimo jedan zajednički sastanak, jer oni su pokušavali, i biskup Košić i biskup Petanjak, kucati na razna vrata u našim ministarstvima, gdje jednostavno još do danas dan nisu dobili nikakav relevantan odgovor kako i na koji način se to može provesti, jer jednostavno da bi se stvorili nekakvi preduvjeti za povratak naših Hrvata u Zrin, prvi dio je povratak imovine, kažem, i sama ta gospođa koja je povratnica iz Južne Amerike, koja pokušava na neki način, evo, živi to mjesto i već je počela s adaptacijom, 2-3 kuće, kupila je određeno zemljište, je sama rekla da nailazi na velike prepreke administracije, to jest činjenice da je ta zemlja tada oduzeta još uvijek pod ingerencijom, ali u ovom slučaju Republike Hrvatske. Znači, politika i svi ljudi koji želimo pomoć tim ljudima oko povratka, jednostavno se moramo uključiti u načinu da se pokrene postupak povrata imovine tim ljudima kojima je oduzeta nakon Drugog svjetskog rata. Tu postoji želja i nas koji se bavimo politikom, a s druge strane i same Katoličke crkve, to jest biskupije Sisačko-moslavačke. I evo sami moramo priznat, izbori su na samome pragu, malo se vratimo tome, evo, vladajuća stranka, možemo i slobodno nazvati Srpsko-Hrvatska koalicija, Pupovac-Plenković, počeli su se razbacivati obećanjima, mislimo, što vi kao prava domoljubna stranka radite da se učvrstite i dobijete veliki broj glasova? Pa evo, kako smo već u prijašnjim razgovorima govorili, mi idemo na tom tragu pokušaja razgovora oko ujedinjenja svih nekakvih desnih političkih opcija u Republike Hrvatskoj. Dosta smo daleko odmakli u pregovorima sa Domovinskim pokretom na čelu sa gospodom Ivanom Penavom, gdje želimo doista jednu zajedničku suradnju na tim predstojećim izborima, a nadam se da će i neke druge političke opcije koje participiraju na neki način suverenističku i nacionalnu politiku u Republici Hrvatskoj biti na tom tragu i pridružiti se na našoj koaliciji koja se nadam uskoro će biti definirana i potpisana. Prema tome, daćemo sve od sebe, mi kao pravaši, daćemo sve od sebe da doista dođemo na neki način u priliku da u nekoj budućnosti kreiramo nacionalnu politiku u Republici Hrvatskoj. Naravno, preduvjet je da budemo na tragu onoga što zastupamo, što govorimo, a to je isključivo briga o Hrvatskoj državi, hrvatskom narodu i hrvatskom iseljeništvu. I gospodin Augustinović, evo moramo biti što oprezniji, jer vidimo takozvani antifašisti kao što su Ivo Goldstein, tvrtko Markovina, i imamo Klasniće, i koji oni dobivaju puno prostora na televizijama i stalno mladima zarazuju na mlade i tvrde da je Hrvatska naša domovina sada stvorena još po tim avonovskim granicama i da su partizani stvorili Hrvatsku i UDBA. Kako ćemo mi dokazati mlađim naraštajima da je temelj domovine domovinski rat i branitelji? Pa upravo na ovom tragu što sam govorio ranije, mislim da u Hrvatskoj sad postoji jedna baza novih hrvatskih povjesničara, ne želim zanemariti stare naravno, nego govorimo o ljudima kao što je gospođa Vlatka Vukelić, gospodin Stipo Pilić, znači tu doista postoji jedna grupacija ljudi koja želi govoriti o pravoj istini. Nažalost, najveći problem je, evo, to je bio slučaj i kod ove priče i ovoga filma o Zrinu, jako, jako teško ti ljudi dobijaju, ajmo reći, financijska sredstva za odrađivanje takvih projekata, da li dokumentarnih filmova, da li nekih serijala ili nečega. Znači, jednostavno, mislim da Hrvatska država mora pomoći tim ljudima o osmišljavanju, financijskoj pomoći i svega onoga da se napokon počne govoriti ona prava istina. Ovi kroz medije, ljudi koje ste nabrojali, to jest ljudi Gornstein, Markovina i svi oni koji blate i pljuju sve na sve ono što je hrvatsko,
jednostavno dobijaju medijski prostor, jer nažalost veliki dio medija u Republici Hrvatskoj kontrolira upravo ljevica. Znači to jest preko SDP-a, Možemo ili nekoga kontroliraju i oni dobijaju sve veći prostor, dok naši istinski pravi povjesničari, hrvatski povjesničari, jednostavno zanemareni su od same vlade Republike Hrvatske, svih ministarstva koja na neki način trebaju. To govorimo o Ministarstvu kulture, Ministarstvu školstva, obrazovanja, pa i Ministarstvu hrvatskih branitelja, koje mora se uključiti, jer to ministarstvo, koliko god je naslonjeno na Domovinski rat, isto tako mora pomoći o rasvjetljenju povijesnih istina i svih komunističkih zločina koje su se događali u Drugom svjetskom ratu. I evo sami vidimo svaki dan, evo Igor Vukić koji istražuje Jasenovac i napisao dosta knjiga povodom toga, dobio jednu malu pomoć od države, no oporba, Pupovac i njegovi su to uveličali 5 puta i napadaju vladu. Mislimo, to doživljavamo svaki dan. Sama činjenica da, evo, znate i sami koliko Srpsko narodno vijeće, to jeste njihove udruge, dobijaju od vlade Republike Hrvatske. To su doista milionski iznosi u eurima koje oni dobijaju, a spremni su dignut na pomoć nekim našim, evo, povjesničarima i istraživačima, spremni su dignuti za 1000 eura veliku bunu zašto se nekoga plaća da govori pravu istinu o svim događajima tijekom Drugog svjetskog rata. To vam je činjenica, to je ono što sam rekao. Jednostavno mora se puno toga u Republici Hrvatskoj promijeniti, mora doći na vlast opcije koje doista žele ovu državu onako kako su i sanjali naši branitelji, jer nažalost mi smo danas u trenutku da nam državu vode oni koji nisu stvarali državu, koji su u to vrijeme kad su naši ljudi ginuli i ostavljali svoju mladost po raznim bojištima, oni su bili u sigurnim foteljama u Briselu. I na kraju, gospodin Augustinović, postoji neka mogućnost da bi mogli dobiti taj film u Australiji, da ga hrvatsko iseljeništvo može pogledati? Pa evo, ja ću se potrudit, evo, mogu još danas tijekom dana obaviti razgovor sa gospođom Nadom Prkačin, koja sad, kažem, ide diljem Hrvatske u projekciju tog filma i prezentaciju, tako da evo ja mogu danas obaviti razgovor sa gospođom Nadom Prkačin, pa se možemo čuti i daću sve od sebe da Hrvati u Australiji dobiju taj film na uvid i da jednostavno bude prezentiran našoj izvandomovinskoj zajednici. Eto, to bi nam bilo drago i vama hvala puno na vašem vremenu. Eto, nadamo se, čućemo se u skoroj budućnosti, jer vidimo da se izbori primiču blizu i drago nam je da se vi kao domoljubne stranke morate organizirati, napraviti jednu čvrstu koaliciju i srušiti ovo i da bude Hrvat vlada u Hrvatskom. Evo, daćemo sve od sebe. Pozdrav svima vama, pozdrav Hrvatima u Đolongu i Australiji. Bog živjeli, hvala vam gospodine Augustinović. Bog.